Iz Evanđelja po Ivanu kaže joj Isus: ženo, što plačeš, koga tražiš? Misleći da je to vrtlar, reče mu ona: gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga stavio i ja ću ga uzeti. Kaže joj Isus: Mario. Ona se okrenu, te će mu hebrejski: rabuni, što znači učitelju. Šport poznaje suze i one bolne zbog poraza i neuspjeha, zbog silnoga razočaranja koje je još teže ako si sve od sebe dao. Je li tako slično s Marijom Magdalenom kod groba Kristova na početku današnjega evanđelja? Ne čudimo se što lik Marije Magdalene od početka i u svjetskoj i u domaćoj literaturi pobuđuje maštu pisaca, ali autentični evanđeoski izvještaj još je daleko snažniji. I Marko i Ivan slažu se. Prva se susrela s uskrslim Isusom. Prijelomni su preokreti u njezinu životu. Najprije je oslobođena od teškoga opsjednuća. Ona se spremno daje na službu svome spasitelju, a onda hrabro ostaje uz križ kod svoga božanskog učitelja, jer su ga usprkos njegovoj dokazanoj moći razapeli. I kao pokojni pravednik, on je za nju moj gospodin, tako ona kaže. Pred anđelima neutješna plače, tuži se, gdje je mjesto kamo su zlobnici odnijeli i stavili njezinog gospodina. Želi mu i u grobu iskazati svoju žarku ljubav, koja je tolika da je spremna i njegovo mrtvo tijelo sama na rukama ponijeti. Na kraju će doći do toga da ona bude poput anđela koji donosi učenicima radosnu vijest. Svjedočit će ono isto što Izaija prorok u hramu kaže kad je bio pozvan, govoreći: vidjela sam gospodina. To je tajna uskrsloga Krista. A kako je Magdalena došla do toga? Pred grobom okreće se jednom prema onom čovjeku za koga misli da je vrtlar. Možda je on odnio pokojnikovo tijelo. Na početku Biblije vrt gospodin, a sada opet gospodin u vrtu. Samo ona to još ne zna. Okrenut će se ona drugi put kad začuje svoje ime, kad osjeti da je prepoznata. U pravoj provali, poplavi radosti, Magdalena sada prepoznaje svoga učitelja. Ostanite s nama na Sportskoj televiziji.